su manuali video, danas radimo zadatak iz kataloga za eksternu maturu u kantonu Sarajevo, koji glasi koja je vrijednost izraza 4 plus 2 podijeljeno sa 2 minus 4 podijeljeno sa 4. Ovdje imamo ponuđene odgovore, da je to minus 3 četvrtine, da je to minus 1 četvrtina, 1 četvrtina ili 4. Mi ćemo prvo uraditi zadatak, pa ćemo onda vidjeti koje je to rješenje. Znači, ovdje ćemo prvo raditi prioritet operacija. Znači, idemo prvo dijeljenje ova 2 podijeljeno sa 2 i 4 podijeljeno sa 4. Znači, 2 podijeljeno sa 2 je 1, a 4 podijeljeno sa 4 je također 1. Onda idemo redoslijedom sabiranje, odnosno 4 plus 1 je 5, minus 1 je 4. Pa je naš odgovor pod D, tamo gdje je 4 ponuđeno. Hvala na pažnji i prijatno.